Osobe koje imaju diabetes mellitus tip 2, kod nas poznat kao šećer, imaju jedan veliki efekat od posta. I to je dokazano medicinskim istraživanjima da čak u velikom broju slučajeva osobe koje imaju tip 2 diabetes mogu da vrate svoje stanje na početno ukoliko koriste post kao terapiju. Naravno, ovdje je osnovica da ovo provjerite sa svojim ljekarom. Međutim, tip 2 diabetes se u preko 70% slučajeva kod osoba koje su koristile post kao vid terapije riješio. Prestale su koristiti lijekove. U 30% slučajeva su smanjile znatno korištenje lijekova. Tako da ukoliko hoćemo, mi možemo iskoristiti Ramazan i post da nam bude skroz druga dimenzija, jer možemo popraviti znatno svoje zdravstveno stanje. Poboljšanjem kvalitete šećera u našem krvotoku će preventovati nastanak i raznih drugih oboljenja, kao što je trnjenje u stopalima, što se u medicinskom rječniku spominje kao neuropatija. Također može preventovati i nastanak nefropatije ili oboljenja bubrega, te nastanku ulcera, ranica, pogotovo na stopalima. Sve ovo možemo uz Allahovu pomoć riješiti postom, na način što ćemo posebno voditi računa od iftara do sehura, šta radimo, kako jedemo. Veoma bitna stvar je da se sve ovo podesi individualno na svakoga od vas, jer vrijednosti šećera, količine lijekova i šta sve radite, unosite, kako spavate, je posebno za svakoga od vas. I to se sve treba jednostavno podesiti da bi mogli podići vaše tijelo na novi nivo.